sina pokojnog pjesnika da primi priznanje Instituta Hrvatske glazbene industrije kojima se odaje posebna počast njegovim pjesmama. Dragi Saša, želim se najprije najsrdačnije zahvaliti Institutu Hrvatske glazbene industrije, posebno gospodinu Zrinku Tutiću, gospodinu Hrvoju Markulju, gospodinu Pipi Miletiću, što su eto priredili ovu prekrasnu večer, što su uložili puno ljubavi i truda već 1,5 godinu da ovakva večer bude moguća. Tako da pjesme Drage Britića još jednom govore i kroz pjesmu i kroz stihove svima vama. Također bih želio zahvaliti svim izvođačima, cijeloj ekipi Porina, svima koji su sudjelovali u ovim prekrasnim danima u Osijeku i naposljetku, što mi se čini da nije najmanje važno, svim običnim malim ljudima koji su pjesme mog oca uzeli u svoje srce i nadam se da će tako ostati zauvijek. Hvala lijepo.